Grafiti, vandalizam ili umjetnost, pitanje je sad. Duhovito ili primitivno, najčešća je dvojba. U krugu sveučilišta, bez sumnje, najviše je grafita na zgradama Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti. Je li to možda profesionalna deformacija? Budući da fakultet školuje nastavnike za razrednu nastavu, izgleda da su neki zidovi fakulteta zamijenili sa školskim pločama za pisanje u razredu. Različiti su grafiti. Podijeljena su i različita mišljenja oko njih. Pogledajte ovaj grafit, svakako duhovito, iako velika šteta za zid. Neki napišu i dosjetke, istina, ne na papiru, nego na zidu, poput ovog. Grafiti su preplavili svijet. S pisima grafita bore se gradonačelnici od New Yorka preko Pariza do Tokija, manje ili više uspješno. Mnogi gradonačelnici su se dosjetili pa su po gradovima izgradili posebne kutke za pise grafita. Grafiti jesu svojevrsna poruka, najčešće mladih. Vidjeli smo međutim da ni mladi ne gledaju na pisce grafita linearno. U svakom slučaju grafite piše manjina mladih, kao i obično štetu trpi većina. U ovom slučaju studenata koji plaćaju školovanje. Više ovakvih grafita znači manje novca za nastavu, budući je velik trošak okrečiti zgradu. I zbog toga se ne možemo pomiriti s ovakvom porukom. Dragi studenti, kada se latite pisaljke, pomislite ipak da je ovo i vaša, odnosno naša zgrada fakulteta.